Ministrica je sudjelovala u gotovo svim akcijama. Dužnost zapovjednika, pomoćnika zapovjednika u specijalnoj jedinici policije OSA u vrijeme Domovinskog rata obnašali su Srećko Telar, Sašo Smiljanić, Mario Božić, Slavko Muža, Vlado Prvonožec, Stjepan Lugarić, Milko Prpić i Eduard Blagaj. Ustrojavala se, razvijala i ojačavala u ratnim uvjetima da bi svoju snagu iskazala u završnoj i pobjedonosnoj vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Ponosan sam što i danas vidim naše specijalce na obnašanju visokih dužnosti u policiji, što dokazuje kvalitetu specijalca. I upravo u tom teškom vremenu smo bili prisiljeni graditi tog specijalca, znači njegovu visoku obučenost, fizičku spremu, i mogu reći sa ove distance danas da sam izuzetno ponosan, jer sve to što smo tada pokrenuli i one temelje. I hvala dragom Bogu da nas još uvijek ima u velikom broju i da se trebamo držati ovako zajedno i pomagati jedni drugima, i neka tako samo bude i dalje. I neka nas Bog poživi sve skupa, kao što je rekao naš predsjednik. Mi koji se ovdje nalazimo, poglavito vi koji ste prošli i moju Kršnu Liku, i Dalmaciju, i Dubrovnik, i tako dalje. Dakle, sve dijelove, učestvovali u svim akcijama, što vam reći nego jedno veliko hvala. Mislim da, ako kažem da samo razriješenost kriminaliteta imamo više od 81%, da vam to govori dovoljno koliko smo svi privrženi ovome poslu i da smo se iza onih ratnih dana preorijentirali na ovaj dio koji nas sada prati. Mnogi od vas su dali najbolje godine svoje mladosti, mnogi su dali svoje živote da biste stvorili današnju Hrvatsku u kojoj živimo slobodno i samostalno. Ponosan sam što sam danas ovdje s vama zato što ste vi, mogu slobodno reći, najveći junaci u povijesti. Vi ste učinili ono, ostvarili ste ono što su mnogi hrvatski velikani od pamtivijeka pokušavali. Stvorili ste slobodnu i samostalnu Republiku Hrvatsku. A što su specijalci? Najbolje od ovoga kraja u zadnjih 9 stoljeća, koji su zajedno s gardistima, hrvatskim braniteljima, ostvarili stoljetni san. Čuli smo impresivan ratni put. Žao mi je što to stalno pričamo jedni drugima. Vjerujem da će doći vremena kad ćemo, kao što zapovjednici rekoše, ponosno ponovno prošetati i prenijeti i onim drugima. Vjerujem da ćete i dalje nastaviti istim žarom obnavljati svoj kraj razrušen u potresu. Vjerujemo da ćete i dalje braniti našu domovinu na ovim istočnim granicama. Jer na granicama je uvijek pritisak, kogod to bio, neću ga imenovati. I u vjeri da će 4 stoljeća nakon one slavne bitke i ova bitka u Domovinskom ratu ostati zapisana u povijesti i da će u nekim vremenima nakon nas u tu čast i u tu slavu zvoniti zvona naših crkava i katedrala. Posljedice rata su ovdje, isto tako se kaže, samo su mrtvi vidjeli kraj rata, a mi koji smo preživjeli još uvijek te posljedice nosimo u sebi, ono se nalaze negdje u našim dubinama, ponekad izađu van. Zbog toga smo tu, a posebice ovo je Ministarstvo hrvatskih branitelja, čija je dužnost štititi dignitet Domovinskog rata hrvatskih branitelja. Tu su da vam se otvore vrata, jer posebice kad se spomene gardijska brigada, specijalna jedinica policije, tu ne smije biti zadrške, tu ne smije se dogoditi ništa, a da niko od vas nije ostvario svoja prava prema zakonu u hrvatskim braniteljima, prema svim ostalim zakonima, kao što znate, novi zakon je izglasan.